Umijeće odrastanja. Djeca se različito razvijaju. Imaju različite osobnosti, sposobnosti i potrebne su im različite vrste potpore kako bi zadovoljila svoje individualne potrebe. Djeca su kreativna i maštovita, te je veliki izazov pronaći odgovarajuću kreativnu slobodnu aktivnost. Dragi slušatelji, u današnjoj emisiji Umijeće odrastanja predstavit ćemo udrugu Praktikum, Centar za djecu i mlade, koja raznim aktivnostima, programima, radionicama i događanjima djeci i mladima omogućuje da se kreativno izraze, pri tome nešto nauče i dobro se zabave. O radu udruge Praktikum porazgovarali smo s Anđelka Budić, voditeljica udruge. Na početku da se predstavimo, udruga Praktikum je centar za djecu i mlade koji potiče kreativnost, promiče zdrave stilove života i cjeloživotno obrazovanje. Djelujemo od početka 2013. godine, a nalazimo se na području Trešnjevke u gradu Zagrebu. U sklopu svog redovnog programa tijekom školske godine provodimo razne aktivnosti i radionice, a neke od njih su dramske, filmske, likovne, glazbene radionice i radionice pjevanja. Danas trenutno brojimo 18 grupa i preko 250 naših malih i velikih polaznika. Naime, sve naše grupe su oformljene prema dobnim skupinama, tako da radimo sa djecom već počinjemo od 4 godine, to su oni najmlađi koji nam se pridružuju na glazbenim radionicama, koji se već kroz glazbu usmjeravaju u područje umjetnosti i zabave na neki način, a onda dalje počinjemo raditi sa dramcima već od 5 godina, sa likovnjacima od 6 godina. Sve naše programe vode priznati umjetnici i stručnjaci. U našem timu suradnika imamo kazališne redatelje, filmske redatelje, poznate glumce, akademske kipare, akademske glazbenike i druge priznate stručnjake. Ono što mene posebno veseli u našim programima je to da svi naši polaznici na neki način dobiju i onu jednu dodatnu vrijednost. Dakle, to nisu isključivo samo programi koji se provode ovdje u prostoru. Redovno imamo gostovanja različitih umjetnika koji obogaćuju naš redovan rad. Imamo jako puno terenske nastave, tako naši dramci odlaze i na kazališne predstave. Likovnjaci redovno posjećuju galerije, muzeje ili im dolaze u prostor. Znači, imamo znači, posjete i filmskim setovima. Dosta naših polaznika dramskih i filmskih radionica je već ostvarilo zapažene uloge u nekim domaćim serijama i filmovima. Tako da se jako trudimo im obogatiti ovaj postojeći nekakav redovni program. Udruga Praktikum za sve svoje polaznike na kraju školske godine organizira završnu produkciju. Već 2 godine smo imali završnu produkciju u Muzeju suvremene umjetnosti. Ono što je jako zanimljivo kod te završne produkcije je da sve naše grupe zajednički surađuju i međusobno se nadopunjavaju. Tako likovnjaci za druge dramske grupe pripremaju scenografiju i rekvizite, obogaćuju to svojim likovnim crtežima. Dramci predstavljaju svoje predstave, filmaši imaju produkciju svog filma, glazbenici male mini koncerte i to stvarno na kraju školske godine onako lijepo i veselo izgleda i za same polaznike i za sve njihove i prijatelje i obitelji. Što se tiče dodatnih programa, imamo nekoliko samostalnih projekata. Pokrenuli smo projekt Umjetnost u prirodi. To je projekt koji se odvija tijekom školskih praznika i provodimo ga na Medvednici. To je program planinaranja, petodnevni program, gdje onda još uz planinaranje imaju likovne radionice u prirodi. Program će se dodatno još i širiti prema potrebi, vjerojatno ćemo imati nekakve ljetne i zimske kampove. Konstantno i kontinuiramo osluškujemo i potrebe i želje
naših i polaznika i trenutnih i potencijalnih, tako da sukladno tome i razvijamo nove programe. Što se tiče još malo likovne umjetnosti, tu imamo i naš samostalni projekt Umjetnost u mom kvartu, gdje ovdje kod nas ugošujemo priznate umjetnika, jednako tako i one umjetnike neformalne scene, pa smo tako ugostili do sada Pimp My Pump, to je onaj umjetnički kolektiv koji promovira grafite, našu dragu suradnicu Margaretu Vidmar, akademskog kipara Ivana Fiolića. Na neki način oni dolaze ovdje i onda održavaju radionice, a ujedno i izložbe svojih radova, a i djeci na taj način nekako prenose i svoju filozofiju i metode rada, tako da im možemo onako jednu malo širu sliku umjetnosti pokazati. Također smo proveli ovo ljeto nama jako dragi projekt Art Park u suradnji sa upravo umjetničkim kolektivom Pimp My Pump. To je projekt koji se odvio u parku Tomičeve, jako je bio uspješan na kraju, izuzetno nas je veselila ta suradnja, naše radionice su bile izuzetno posjećene i veselimo se da ćemo i sljedeće godine ponovno u suradnji sa Pimpovcima provesti taj projekt. A što se tiče nekakvih najava, jako me veseli da vam mogu najaviti projekt koji ćemo ostvariti u suradnji sa Muzejom za umjetnost i obrt, a to je adventska izložba Orašar, najljepša božićna bajka. Sam Muzej za umjetnost i obrt će to raditi isto tako u suradnji sa Hrvatskim narodnim kazalištem, jer je Orašar baletna predstava kod njih već dugi niz godina, a sad će se proširiti to i na izložbu. A mi ćemo biti partneri na tom projektu i tako da ćemo tijekom cijele te adventske izložbe tamo održavati također besplatne likovne radionice za djecu i to će biti naša javnost, a i šira javnost na vrijeme obaviješteni i to nas baš onako posebno veseli da ćemo raditi ove zime. Voditeljica udruge Anđelka Budić govori o radu udruge Praktikum, Centra za djecu i mlade. Što se tiče još nekakvih dodatnih projekata koje provodimo, odnosno možda još da se osvrnem samo na radionice koje su pokazale na neki način veliku potrebu i interes naših polaznika, to su različiti programi pomoći u učenju. To je nešto što se stvarno iskazala velika potreba djece i tu provodimo različite treninge, baš pomoći u učenju, gdje djeca mogu usvojiti nekakve dodatne tehnike od tehnika pamćanja, fokusa, brzog čitanja, mentalnih mapa, općenito nekakva, ajmo tako reći, strategija učenja kako bi djeci pomogli i olakšali učenje da brže na neki način usvoje gradivo kojeg danas ima jako, jako puno. Također provodimo i projekte podržane iz europskih i nacionalnih fondova. Proveli smo projekt koji je bio financiran iz Europskog socijalnog fonda Mogu, želim, znam, gdje smo kroz neformalnu edukaciju osposobljavali organizacije civilnog društva i mlade kako postati poduzetnik, kako neformalno raditi i podržavati projekte mladih i slične edukacije. Zanima me, evo, za roditelje koje nas slušaju, evo, počela nam je školska godina, vjerovatno su radionice, programi krenuli. Što je sa djecom koja se možda nisu stigla upisati u programe? Mogu li doći naknadno? Treba li imati nekako predznanje? Pa naše radionice su tako koncipirane da se načelno mogu svi pridružiti, recimo pa sve tamo negdje do drugog polugodišta, jer u drugom polugodištu tek počinjemo raditi na nekakvim završnim predstavama, filmovima i općenito taj nekakav završni kreativni rad gdje je onda potrebna grupna dinamika. Sve do drugog polugodišta svi su dobrodošli, sukladno tome gdje imamo još mogućnosti i otvorenih mjesta jer su nam grupe i dosta popunjene. A ja pozivam sve da prate naš rad i jako smo aktivni na društvenim mrežama, da imamo Facebook stranicu, Instagram stranicu, web stranicu, potražite udrugu Praktikum i tamo su sve naše informacije prikazane.
Kako su osmišljene dramske radionice udruge Praktikum, ali što se podrazumijeva pod pojmom dramski odgoj, otkriva? Ja sam Iva Srnec, voditeljica dramskih radionica i redateljica kazališna. Zapravo, dramski odgoj danas je sve popularniji i popularniji. Znači, otvaramo i mi otvaramo svake godine sve više grupa i vidim da su djeca zainteresirana jako za dramske. Ne čak toliko zbog toga što bi željeli se baviti glumom ili bi htjeli biti glumci, ako neki od njih čak i najmlađi već sada znaju da žele biti glumci. Ali shvatili su da je to izvrsna prilika da se druže, da se upoznaju. A prije svega, dramske radionice su važne pogotovo za osnovno i srednju školce, zato jer razvijaju socijalne vještine, znači neku, ajmo reći, motoriku, postav glasa, pogotovo što se tiče ovih ispitivanja, usmenih ispitivanja u školi ili držanja seminara. Znači, svaki oblik gdje je bilo koji javni nastup, to djeci izuzetno pomaže. Tako da i vidimo i sami napredak i roditelji nas često znaju zvati, kao da od ove djece koja su imala problem sa tim javnim nastupima, da zaista vide poboljšanje. Tako da definitivno bi preporučila dramske radionice svakome, bez obzira žele li dalje biti glumac ili ne. Što je sa sramežljivom djecom? Pa sramežljiva djeca, ne bi rekla da sad imaju neke probleme na dramskoj, nego jednostavno trebaju više poticaja da stanu na scenu, trebaju veći poticaj da se nose sa tekstom. Ali ja svakako, ja osobno kada radim, zalažem se za to da svako dijete ima jednaku ulogu i jednaku količinu teksta. Tako da i sramežljivoj djeci dajem jednako teksta i trudim se izvući najbolje što možemo od njih. Treba malo i paziti u smislu, ne trebamo staviti veliki pritisak na njih. Znači, to je dramska. Produkt dramske radionice je predstava, ali predstava nije osnovna stvar koju mi radimo. Mi prije svega radimo na razvoju grupne dinamike, na tome da oni razumiju što glume, da razumiju što čitaju i na kraju krajeva da postanu bolji prijatelji, bolji ljudi, bolji glumački partneri, tako da treba biti nekako i popustljiv prema toj djeci, jer da, i obično ljudi imaju problem sa tim kada dođu pogledati neku predstavu dramskog studija, oni vide samo konačni proizvod, ne vide što je zapravo, što smo mi radili i što je sve trebalo da se to napravi. Tako da mislim da definitivno sramežljiva djeca, barem ova koja su radila sa mnom, kroz godinu, dvije, tri, oni toliko iznenade i odjednom iz sramežljivih postanu najglasniji. Željeli ste nešto dodati? Da, iako nisam dramski pedagog, kroz praćenje rada naših dramskih radionica uočila sam baš jednu zanimljivost što se tiče sramežljive djece. Imali smo nekoliko djece po različitim dramskim skupinama koji su nekoliko mjeseci promatrali. Znači, koji nisu na neki način aktivno sudjelovali u dramskim vježbama, u formiranju predstave i ostalih aktivnosti koje su se odvijele, već su bili promatrači. Na neki način čak smo i mi u jednom trenutku se pitali, pa dobro, da li će to imati neki smisao ili ne, ali fascinantno je, zaista je fascinantno kako se to razvija. Znači, jako je bitno da se svima pusti na odabir i na slobodu izbora, da li oni hoće sudjelovati ili ne. Samim time, ako su već se odlučili ovdje dolaziti, očito u njihovim glavicama postoji neki razlog. A na kraju, zaista, stvarno, evo, sa svakom od te djece se je dogodilo čudo pred samom završnicom. Znači, bez obzira da li je to, najčešće je to unutar te godine dana, i ta djeca su na našim završnim produkcijama sve nas ostavili bez teksta. I baš je bilo wow. Tako da, uopće nema veze da li je neko dijete sramežljivo ili nije. Naprosto se poštuje njegov prirodni ritam i djecu se pušta da sami odaberu u kojem smjeru žele ići. Ali na kraju to stvarno pokaže odlične rezultate. Zapravo mi se čini da možda ovakav način rada s djecom i pomaže im pobijediti te neke njihove kočnice. Naravno, zato jer prije svega tu je osjećaj, bez obzira da li si sramežljiv ili ne, kazališna predstava je grupni rad i ti nikako nećeš na bilo koji način oštetiti rad grupe i onda makar psihološki sebe prisiliš da staneš, da izgovoriš taj tekst, da budeš hrabar i onda na kraju kada shvate... Nije sve tako strašno. Nije sve tako strašno, onda kada shvate koliko su bili hrabri i koliko su to dobro napravili,
onda zapravo je to najveća nagrada, onda se i oni ohrabre, pa je sljedeće godine lakše i tako to ide. Kako izgleda jedan sat dramske radionice? Znači, počinjemo sa vježbama koncentracije. To su vježbe gdje ili je na neki način meditativna vježba ili je vježba gdje moraju pamtiti predmete, pojmove, komade teksta i tako. Nakon toga slijede vježbe grupne dinamike. To mi je jako važno kroz cijelu godinu se držati tih nekih vježbi gdje oni zapravo stvaraju grupu, poznaju se međusobno. I nakon toga slijede improvizacije prema određenim temama. I sada ovisno o dobi polaznika i ovisno o njihovom napretku, onda su malo od lakših tema do sve težih i težih. I nakon toga kreće rad na tekstu. Radimo autorski projekt, što znači da radimo projekt koji je nastao iz improvizacija grupe, što je uvijek zanimljivo, iako je dosta teško. Ili radimo, znači, prema tekstualnom predlošku i onda tu idu procesi čitačih proba, pamćenja teksta, slaganja scena, vježbe sa partnerom, vježbe sa grupom, tako, ali to nam je neki proces koji imamo. Što bi to značilo improvizacije? Pa improvizacija je, ja bi ju nazvala glumačka igra, gdje recimo damo situaciju ili primjer iz svakodnevnog života i tražimo od polaznika da oni to odglume na način na koji oni to vide. Recimo, mama i kćer dolaze kod ravnateljice. Sada, na koji način, to je isto zanimljivo za djecu, jer djeca mogu ulaziti u ulogu i majke, i kćeri, i ravnateljice i mogu sagledati neke probleme iz drugačijeg aspekta, uvijek kad se uživiš u neki drugi lik i ti shvaćaš taj lik, razumiješ ga. Tako da to je zapravo to, glumačka igra gdje bilo koju životnu situaciju oni odglume na način na koji oni nju vide. I nakon toga mi pričamo o tome šta smo vidjeli, kakvi su likovi bili, da li je tako u stvarnom životu ili nije. Zapravo vrlo maštovito i kreativno. Da, maštovito i kreativno. I svaki put nađu nešto što me apsolutno začudi i oduševi, jer i njihovo viđenje svijeta je različito. I onda je svaki put zanimljivo koji likovi će ispasti njima iz rukava i situacije i kako oni to vide. Melita Omeragić, akademska kiperica, voditeljica likovnih radionica Udruge Praktikum, govori o kreativnom radu i likovnim radionicama. Općenito, kreativni rad pruža djeci osjećaj zadovoljstva. A kad su djeca sretna, onda definitivno mogu i napredovati. Jako često me roditelji pitaju da li je moje dijete talentirano, da li je darovito itd. Bez obzira što oni naravno na likovnim radionicama prolaze razne tehnike, upoznaju se, produbljujemo određene tehnike, svatko naginje možda prema određenoj metodi rada itd. Ali naglasila bih da nije poanta u tome. Kao prvo, smatram da su sva djeca talentirana i svatko od nas, u svakom od nas se uvijek krije nekakav talent i sposobnost za što smo više nadareni i kako kročiti životom, ali poanta je u tome da u kreativnom radu djeca nauče izražavati sebe, što mislim da je jako bitno općenito za jedno cijelo životno učenje, jer kad ti naučiš slobodno izraziti svoje mišljenje, svoj stav, onda u kasnim godinama razvoja i odrastanja nemaš potrebu niti da imitiraš druge, niti da se oslanjaš na druge. Postaješ samostalna osoba koja stoji čvrsto na svojim nogama i koja zaista može na jedan stabilan način izreći i svoj stav i svoje mišljenje, odlučiti što je dobro, a što nije, što je jako bitno za odrastanje. Stigli smo do kraja današnje emisije Umijeće odrastanja. Pozdrave vam šalju ton majstor Jeronim Marić i novinarka Tatjana Jolić.